Gorice, pitanje je kako doma napraviti najbolji i najukusniji kruh. Odgovor na to pitanje je vrlo jednostavan, koristite 4 osnovne sastojka, znači brašno, kvasac, vodu i sol, a tajni sastojak koji će zapravo dati posebnu kvalitetu u vašem kruhu i tome što ćete napraviti je uloženo vrijeme. Najbitniji savjet zapravo koji mogu dati svima koji rade kruh doma je da koriste proces duge fermentacije. Znači, ukratko to bi značilo da zamiješate 4 osnovna sastojka i ostavite tijesto da odležava na hladno minimalno 12 sati. Taj proces će osigurati da doma jedete vrhunski proizvod.